Koliko puta gledamo ljude oko sebe, ali ih zapravo ne vidimo. A koliko mnogo priča se krije u nekima koji samo ovlaš prođu pored nas. Emisija Među nama bavi se upravo takvim pričama. Nadamo se da ćemo uspjeti da vas inspirišemo da još više otkrijete bogatstvo života. Šta motiviše nekoga da dođe sa drugog kraja svijeta u naše krajeve i da bude dio društvene zajednice u Zenici? On je dovoljno dugo tamo da ga mnogi stanovnici Zenice već odavno poznaju. Walter Gonzalez je rođen u Brazilu u mjestu Viktorija. Odrastao je u velikoj porodici. Njegov otac je pokazao mnogo ljubavi svojoj djeci i nastojao je da im pruži sve, pa je radio dnevno 2 posla, danju kao kuhar i noću kao čuvar. Nažalost je umro jako mlad dok je Walter imao samo 8 godina. Očevim gubitkom sve se promijenilo. Brigu o porodici je preuzela njegova majka bez ičije pomoći. Svu djecu je uključila u pomoć oko kućnih zadataka, a za pomoć u izradi domaće zadaće nije imala vremena. Ja sa 9 godina ja poču da radi. Kad imao 11 godina, ja sam počeo da prodati novine na autobusnim stanicama. Mora ustani da pokupi novine, da nosi i prodati. Od 4 do 7 sati ja morao raditi i od 7 do 12 u školi. I opet poslije poni hoću da raditi i opet igram. Nije ona mogla paziti na meni, da znači ja morao sam sebi se briniti. I također nije ona mogla nam dati para, neki džeparac. Nikad sam imao džeparac. I kad imao 12 godina, zadnje puta kad ona mi je nešto dala, a imao sam 12 godina. Nikad više moja mama je kupila jedan hlač od ništa. Hvala Bogu nisam trebao, ja sam uvijek radio. Moj otac se zvao Walter, a on je bio veliki vjernik u svojoj religiji u Brazilu. Do nekoliko godina okultizmu kao Umbanda bila najvelika religija poslije katoličanstva. I on uvijek htio da ja pratim njegovu religiju. A moja mama na svojoj strani bila katolička crkva. Svaki tinejdžer ima taj želj da dodira nemoguće stvari. I tako ja počeo da pratim taj dio od crna magija, okultizam. Član od moj otac, od familije od moj otac, on su umrli rano. Da znaš, kada gledam na moj otac od svoje strane, bila katastrofa. Ja vidim da moja mama nam njezina strana, mama i baka i sestre i dajđa, svi su na neki način dobro izgrađeni. Kada sam imao 15 godina, ja sam se preselio u drugu gradu i tako sam pravu, na neki način ja sam počeo da slijedi šta moj otac traži od mene. Ja imao isto kao mala zajednica okultizam gdje se bavi sve vrsta sihri i crna magija i ja sam doslovno sam živio jedan puta moja mama, ona se malo se smršila, ja sam bio s njiju i taj svi duhovi ušli na nju i ona promijenila glas. I oni su nju rekli nama da oni htio na ju ubiti, kaže mi ćemo te ubiti, osuši si. I znaš, i taj grupa svi pokuša da otjera taj demoni na nju. I ona se promijenila glas i ruka i sve si, kao veliki glas kao čovjek. Meni to stvarno mi je bilo strašno da tako vidi kako moja mama mogla tako ponašati. Znaš, ja vidim kako ljudi leti, kako oni imaju možda liječi ljudi i također da pravi crna magija da ubiti. Ali uvijek ja nisam mogu da prihvati da taj zli duhovi ulazi u meni. Taj vođa kaže ti imaš nešto posebno.
ti već ima nešto dobro, a nešto u sebi ko ne možemo uraditi. Ja nisam iskontao šta je to, zbog čega. Jer na kraju, kada sam se obratio kršćanstvu, tada sam iskontao, stvarno, Bog na neki način me zastitio, da imao nešto već u meni ko nije dao da ja budi dio od tih, taj religija, taj život. Kada je 13 godina sam krenuo u školu, za profesionalnu školu, kao zanačka škola. I tamo ja sam naučio, bio kao električar. Ja sam bio u redovnu školu. Ja volio školu, volio sam učiti i čitati. I to meni puno pomagao. Ali opet sam našao neki vrijeme da nastavi i na neki način poziv škola da nešto radi 2 sata. Ja sam završio električar da popravi lokomotive. I tako sam bio moj zanat, ja sam se preselio i tada sam uzeo jedan kuća sa 6 mladina. Mi smo svi 15-16 godina, mi smo živjeli jedan kuća bez nikakva namještaj. Sve sam učinio da bude dobar čovjek. Ja sam imao taj praznik u srce i nisam mogu se naći na ovih religija. Dokle na taj moj radnom mjestu ima jedan mlad, također koji je došao iz daleko iz sela i da radi. I on se izgubio i počeo se drogira, počeo sa lošim društvom. Na kraju on bio totalno izgubljen. Jedan dan on došao na posao, kaže, sa veliko smije i počeo da nam priča o Bogu. Kaže, ja sam upoznao Boga, Isusa Krista ko meni promijenio. I bio nam čudno, zato mi smo znali kako on se drogirao. Stvarno svaki dan bio radostan, sretan i počeo mi isto kaže, hajde sa mnom u crkvu, hajde da vidi šta ima kod nas. Ime se toliko me dosadivo, ja sam rekao, hajde, ovdje jedan dan, samo da me pusti na mir, kako sam rekao. Ali kada sam došao tamo, ja sam vidio stvarno da ima puno mladina, skoro 300 mladina. Bio veliko stvar da vidim toliko mladina koji su bili isto kao ja, ali sretni, slavili Boga i idu u školu i radi. Só quero pedir, vem e ajuda-me, ó Deus. Postaj dana uvijek htio da se vrati. Bio sam svaki dan, svaki nedelj i jedan dan na Ivanu osjeća da je potreba da se obrati. A uvijek ima taj glas, kaže, nemoj sad. I drugi put, vidiš, ima puno ljudi ovdje. I opet, hajde, neka idući put, nemoj danas. Jedan dan u moj posao, kada je bio vrijeme za ručak, svi su izašli u restoran da jedu. Ja sam ostao sam sam. I tamo ja sam vidio taj prilika da sada se obrati. Ja sam odšao u bloku sanitar i zaključao glavna vrata i odšao do zadnje WC. I tamo ja sam zatvorio isto vrata i tamo sam predao moj život. Kaže Isus, ako ti si Bog, a ti si onaj koji spasi moj prijatelj kako ga vidim, i spasi i meni također. I neka ti mijenjaš moj život, ja te daj moj život. I taj trenutak on je promijenio, nešto se desilo, ja sam izazivao taj Bog koji spasi moj prijatelj i on meni spasi. Bog je svugdje, nije bitno gdje. I na taj mjesto sam njemu našao, on mi se našao. Od tada moj život se promijenio, sada 38 godina. Ne kajim se nijedan dan od taj trenutka. Kao novi čovjek. Do taj trenutka ja sam bio jedan od radnika na taj prostor. A kada sam se obratio, toliko je Bogu mijenio moj život, da i direktno inženjeri su došli kod mene da traži savjet. Kako vi ljudi sada me tražite? Ali Bogu toliko me promijenio, kad ljudi su vid meni promijenili.
I šef koji ima žena djeca traži savjet šta ti misliš, jel ti voli njegov srce prema meni, da ja čujem, da njih savjetujem. Ali moja kuća bio veliki problem, moja mama nije se slažila da ja se obratim. Danas ima puno kipovi, sveti na zidovi i palio svijeće svaki ponedjeljak. I za nju bio šok, sada sam sve basio. Sve uzmem taj sve slika, kipove sam sve zapalio. I ona kaže, bila ljuta, kako ti možeš, ti katolik i ti okultizam, sada taj protestanti, evanđelisti, šta je ovo? Ti si zdao naša vjera, ti ne možeš to uraditi. I godinu dana nisam mogao pričati s njom. Nije htjela stvarno pričati sa mnom. Ja kažem, mama, šta sam uradio? Loše. Ja sam bio propalica, ja sam bio alkoholičar. Ti zna koliko puta sam došao u kuć pijan. A sada sam sretan, dobar, ti nisi sretna. Šta je ovo? Ali moj brat se obratio i moja sestra i pošta, moj dajđa, tetika. I na kraju, danas, kada gledam nazad, većinu nisu se obratili. Ja sam bio taj prva osoba kao taj šibica koji zapalio vatra. I moja mama se obratila također. 30 godina poslije moje obraćenja, ona se obratila. Ja vidim stvarno bio meni potrebno da bolje Boga služiti i pomagati ljudima, ja treba više znati o Bogu. Poslije godinu dana ja sam odlučio da se krenu u bibličku školu. Ja inače sam napustio moj posao, imao dobro položaj i danas kad gledam nazad, većina ljudi koji su bili kod mene, sa mnom na taj firma i u školu, danas su direktor, su baš neki kadrovi. Ali ja sam htio da Boga služiti. I 4 godine sam bio u bibličkoj školi. I poslije ja sam se vratio u moju crkvu gdje ja mogu služiti 2 godine. Inače oni pomagali na pola, platili pola moja školovanja i ja sam morao pola raditi u školi da platim. Posjetio crkvu i svugdje u Brazilu. I 4 godine ja sam služio u Santos, na plažu, grad gdje je Pelé si rodi. Svi znaju Santos zbog Pelé i Neymar i Robinho, sve su bili u mojoj blizu. I Neymar je bio u nedjelju školu gdje čovjek i žena koja se sobra kod me našoj zajednici bili za Neymar, a njegov učitelj u nedjelju školu. I taj crkva gdje sam bio u Santos, počeo sa 12 stara lica i kada sam napustio imao 60 obraćeni i od tada ja sam osjećao da treba malo dalje. Evropa ima potreba da se priča o Bogu. Braća iz Brisela su bili više otvoreni, kaže dođite, nam je potrebna pomoć, ako želiš, dobro došli. I tada ja sam molio Boga, tražio sredstava da idem, nisam mogao kupiti povratna karta. I tako sam ostao $100, sve što sam imao $100, i jedna kršćanska organizacija koja mi je rekla da ćete 30 € mjesečno. Ako Bog me je poslao, on će se briniti za mene. A samo poslije jedan faks, kaže, eto, ja dolazim sutra, nedjelju, 11 sata, ako hoćeš mi čekati na aerodrom. Ja u São Paulo bio 40 stepena, bio vruće. Ja nisam imao ni jakni, ne treba jakni tamo u Brazilu. A kad sam došao u Brisel, 11 stepena. A kiša pada u Brisel i hladno, ja imao stresu sam. I nisam mogu ništa staviti, zato ja sam rekao ima bijela košulja. A kada sam izašao, hvala Boga, sam vidio taj ime, Walter Gonçalves, eto, to sam ja. Ali ja sam imao prvo šok, kulturalni šok, da mi poljubi neko, mi poljubi me grli. U Brazilu samo ruka i čao. Ali ja sam znao samo nekoliko riječi. Bonjour, je m'appelle Walter i je viens du Brésil. I c'était tout. Bio mi veliko stvar da ljudi su mi prihvatili, belgijanci su mi prihvatili kao svoj. Ja sam
ja osjećam isto kao dio familije. I to uvijek sam iznenadio kako možemo svugdje osjećati kao kod kuće. I oni su me prihvatili. Ja svaki dan sam bio kod jedan druga da nauči jezik. Ja kada sam došao u Belgiju, u Brisel, ja sam živio 8 godina da služi protestantska zajednica, radi u različnim kampovima sa djecom mladina, isto izlužio crkvom u državu. I u međuvremenu također sam radio na socijalna baza, sam radio sa socijalnim slučaj, sa puno izbjeglicima i na kraju ja sam otišao u školu da se obučava kao socijalni radnik. Kada je bio rat u Bosnu, mi smo prihvatili 20 djeca iz Bosne na mjesec dana. I tamo sam upoznao ova djeca i upoznao sa jezika i bilo mi je drago da radim sa ova djeca. Ja sam možda razmišljao kako bi mogao dalje pomagati ova djeca i kako bi mogao pomagati kao socijalni radnik. I 2 godine sam bio na taj tehnička škola da se formira, da ima taj diploma, da mogu i doći ovdje, da radi u Bosnu kao na socijalna baza također. U 1997. prvi puta sam došao u Bosnu da upoznati situacije gradovima i vidi kako je stanje. I 1999. tada ja sam se preselio u Sarajevo mjesec dana i poslije sam došao u Zenicu. A Zenica mala pomoć su dobila i tako sam odlučio da moja organizacija mi pošalju u Zenicu da mogu ovdje služiti. Ostao sam ovih 19 godina sad. Kada sam došao u Zenicu, radio sam sa jedan humanitarna organizacija i tamo mi smo ovdje počeli raditi sa građevinsku rekonstrukcija, povratnika također i prehrambena artikala, da hrane ovi ljudi koji su bili poteškoće. U isto vrijeme da pokaza taj Božji ljubav kroz taj socijalna pomoć, da dati njima taj nadu. UK Pomirenje i dnevni centar je uskočio kada nije to bilo sistemski riješeno. I tada je gospodin Walter pokazao izuzetnu spremnost i volju da surađuje sa institucijama u Zenici. Od samog osnivanja pa do danas prošlo je 300 djece. Ta djeca su i završavali, evo recimo, pored osnovne škole završavali su i srednje škole, neki su i završili, isto tako i fakultete. Što se tiče mog boravka ovdje, ja se osjećam jako ugodno, imamo jako dobar tim. Moje kolege, sve smo različite vjerske pripadnosti, međutim to nam nikakav nije problem, jer ja kao neko koji nosi mahramujuće vjersko obilježje jako istaknuto, ni u jednom trenutku se nisam osjećala ugroženo, u smislu da sam osjetila da su moje ili vjerske ili lične slobode ugrožene. Naprotiv, osjećam se jako ugodno i jako mi je lijepo. Pa od samog početka lično sam upoznao Valtera, kroz koji mi pružio mogućnost da sam budem korisnik njihovog projekta, to je u radu sa djecom, gdje sam i ja sam prve korake počeo da idem u dnevni centar. Tu sam nekoliko godina kroz taj projekat zajedno sa njima prolazio i na taj način sam sam osposobljavao za taj rad i kroz razne edukacije, a već nešto kasnije sam postao i dio projekta gdje mi je omogućeno da radim sa djecom u riziku.
Mi imamo jako puno pozitivnih primjera gdje možemo vidjeti kako je dnevni centar pozitivno utjecao na razvoj ličnosti djeteta. Znači, pratimo od malih nogu. Roditelji nisu završili ni osnovno školsko obrazovanje, tako da smo i mi pomogli da usvoje te osnovne vještine pisanja, čitanja, tablicu množenja. Imamo jako dobru saradnju sa njihovom školom, gdje škola zaista pohvaljuje i cijeni naš doprinos. Vjera je uvijek pored naš rad. Ja uvijek radim u ime Boga, ali da pomagate ljudi bez razlika u njihovoj nacionalnosti. Bio je jedan vrijeme 2004 imamo oko 600 porodica na našoj spisak. Mi smo također otvorili Zoom ambulante. Vidio sam velika potreba da vrati ljudi osmijeh. Da dajmo ova djeca, pogotovo romska populacija, jedan budućnost, da se njima školuje, da se obrazuje, da ne treba prostiti, da ne treba se ponižavati. I mi vratimo dostojanstvo omladina kada mi njih obrazujemo. I također sada imamo farma, i gdje mi sklonimo omladina koji trenutno ne znaju šta sa svom životu, također nisu završili škola, i trebaju nešto da rade, treba nešto uči i naučiti. I zadnje projekte, pred zadnje imate dom za beskućnike sa općina Zenica. 19 godina u Bosnu, pogotovo Zenica, nije bilo jednostavno. Mi smo imali puno pretnja. Jedan puta eksplodira moj auto ispred našeg centra. Drugi puta čovjek je došao, mi stavi sprej na oči, kaže, evo mali parfim. Prijetno kroz televiziju. Ja sam vjernik, vjeruju sa Krista. Nikad sam se postidio od moja vjera. Imamo protestantska zajednica u Zenici. I hvala Bogu ima oko 40 članova. I su ljudi koji dolazi nije zbog paketa, dolazi zbog se upoznali Isusa Krista. Naša vjera kaže da mi trebamo pomagati jednim drugima i ljubiti svoj bližnjega. O, dođite s hvalama pred Gospoda i u dvore mu sa pjesma. Da se var u Brazilu, mi od siromaštva doći do bogatstva, a ljudi mora raditi. Da stigne nešto. Kod nas nema humanitarna pomoć, nema da neko te pruži paket i ovo zbog ti si u potrebu. Ali ovdje ljudi može zbog komunizam navikli na sve na gotovinu. Treba mi dati, mora država dati, mora opština dati, mora imati stan. Nema puno zahvalnošću. Dosta ljudi ti rad pomaže, zato mora pomagati. I ljudi misle da mi moramo ni pomagati. I na čitavim svemirom sjaj. U Brazilu ljudi su više zahvalni kad primi neki pomoć, zato nisu imali. I nisu traži, od koga tražiti. Ali pita ljudima zašto ti došli u Bosnu, u Brazilu toliko ima siromaštva, a imaju i svugdje. Ima u Brazilu, ima u Americi, ima u Briselu. Ja sam radio sa siromaštvom u Briselu. Ali nije pitanje gdje ima više imani, pitanje gdje Bog te poslao. Ja sam smatrao da Bog me poslao ovdje da pomagate ljudima i kroz naše radi pokazati njegovu ljubav. Ima na kraju dosta ko su danas zahvalni. Kad nas vidi na ulici, ti si Valter, hvala ti si nam pomagao. I dosta si varno su ljudi zahvalni. Ima oni ko su zahvalni, ima ko su nezahvalni. Ali kada im gledao nazad, stvarno puno ljudi su izašli od krize. Ti možeš mijenjati svoju budućnost. Tvoj je taj kraj slave koji ljubav daje mi. Bosna je lijepa zemlja, baš je bogata zemlja, a mora se raditi. Biblija nam kaže da može se promijeniti. Bog je onaj koji usliša naše molitve i može mijenjati čovjek. U životu najbitno je prvo vjerovati. Bez vjere ne može nigdje. Ali vjerati nauči da bude pošten, da ne bude lopov, da ne krade, da radi. I kad ti počne se boriti, ima uvijek neko ko ti pomagati da ide dalje. Ali ti moraš početi od tebe. Šta hoćeš o svom životu? Oslovljeni princ, on otkrio je nebo i sve tajne njegove. Moja duša čezne da upozna milost svu. Ja danas vidim koliko je bitno
da čovjek ima oca. Bogu kao otac, kao nebeski otac. I to za meni bio velik stvar. Kada sam upoznao Boga, ja sam vidio da moj tat neki način bio sličan Bogu i onaj otac ko se brine za svoje djece. I tako ja uvijek sam pomagao i u Brazilu, ja sam rastao djeca ko spila na ulici, i u Briselu, u Belgiju isto. I sad kad sam došao u Bosnu, to je bilo nešto, ja mogu kaži normalno, da se brine za onih koji nemaju. Dosta mladina su prošli kroz naša kuća. Ima oni koji su bili uspješni u životu, ima oni koji nisu. A tvoj, da ti ni odgoj, da ni nauči, da ni uputuje. Ja sam učinio sve što sam mogu učiniti od moje strane. Pošto je djetinjstva suočen sa teškoćama života, on je naučio kako da prebrodi svoje strahove i svoje potrebe. Zato može da se osjeća sa drugima danas i da im pomogne u njihovim najdubljim potrebama. Valter je živi primjer toga kako da napravimo dobar izbor za svoju sudbinu kroz vjeru u živoga Boga. To je bila emisija Među nama. Hvala što ste nas gledali i gledajte nas ponovo kad dođemo sa nekom zanimljivom pričom.